Nastavile su igračice Osijeka u pobjedničkom ritmu i u Superligi nakon što je veći dio odbojkašica sudjelovao i na završnici juniorskog prvenstva Hrvatske. Osječanke su svladale posljednje plasiranu ekipu Superlige Brda sa 3-0 u setovima, no bez obzira što su domaće imale samo jednu pobjedu do sada, nije to bila posve lagana utakmica i ako pristup nije na visokoj razini, ne može se nikoga pobijediti. Izabranice trenera Tome Pauna slavile su u Splitu sa 25-19, 25-18 i 25-18. Za Osijek je najvažnije bilo da prekinu mali niz poraza koje su imali krajem prošle godine i vrate se u pobjednički ritam kako su i krenule u sezonu tijekom jeseni. Osječanke sada imaju 4 pobjede i drže 8. mjesto na ljestvici. Sljedeći vikend u Osijeku dočekuju Marina Kaštelu, koja je treće plasirana ekipa lige i bit će to pravi ispit i još jedna teška utakmica za Osječanke. No mlade odbojkašice Zdrave pokazale su već kako mogu parirati najboljim hrvatskim ekipama, pa se svakako i u subotu u Gradskom vrtu očekuje zanimljiva i kvalitetna utakmica u kojoj bi publika mogla uživati.